Voda za kahu nam je proključala. Se krompir dobro kuha, malo ćemo promiješati krompir i on se čak malo i raspada, ali od djetinjstva ovo pijem i iskreno baš me dosta podsjeća na djetinjstvo i drago mi je što općenito ova kompanija ostala. Vjerujem da ga svi vi vrlo rado sjetite. Bio je nekad prije pola marke. Sad sam jeo i izlazim napolje. Šta ću pripremiti? Znači, prije nego što izađem i pokažem ovo još malo gore iznad kuće, pripremit ću dakle krompir, luk, prvo sebi kahvu napraviti i iznijeti gore klupu jednu koja se rastavlja, naložiti vatru, tako da idem da to sad sve pripremim. Evo ga. Ovdje ćemo naložiti vatru, skuhat ću krompir, ubrat ću luka iz bašte i evo, sjedite ovdje danas lijepo, vidite kako je okolo. Baš lijepo. Ovo je dakle sto koji se rasklapa, veoma lagano. Ovdje vidite sad na dva dijela, baš je super za vrt ovako kad nemate šodrovanje ili nešto. Ovako. I onda ovdje pokazat ću vam dakle izvučem ove nogare. I ima tu jedan kao dio od lanca da se ne može vratiti nazad, koji blokira vraćanje nazad. Ovo ispravimo, eto. Idem sada nađem drva i da zapalim vatru, tako da se nam malo razgori, dok ja budem pripremio tamo sebi kahvu. Ogulit ću krompir u kuhinji i onda krompir ću skuhati ovdje na vatri. Evo sad sam pripremio dakle triješća malo da odložim vatru, sad ću to poredat i ovdje sitnog i krupnih komada cepalja, drveta, da se to lako rasplamsa. Dok se vatra krčka, samo ću vam pokazati ovdje na brzinu šta sam sve pripremio. Tu je malo krompira, meni za ručak bit će dovoljno. Znači tu ćemo nasuti vode, staviti na ovu platu i ono će da kuha. Ovdje imam kahvu, u ovu džezvu lijepu crvenu ćemo da naspijemo vode. Ovdje imamo limuna, tu je evo lijepo jedna džezva iz Sarajeva, filđan, na stari način kako su nekad ljudi prije koristili i pili kahvu. Tako, jednostavno, a bit će ovo veoma efektno i lijepo. Evo vidite ovdje da vatra se lijepo krčka, fino to ide. Sad čekamo da se ovo malo razgori. Malo je vjetar stvara poteškoće pa je gasi, ali evo, dok ona malo tu odradi, vratit ćemo platu nazad i onda ćemo staviti vodu, nek ona kuha.
Dakle, stavio sam evo krompir da se kuha, stavio sam džezvu s vodom, tako da mogu sad sebi zaliti kaficu. Ono je doručak, sreća, još me fino drži. Malo sam se napatio s ovim sirovim drvima, nekako su bila mokra, ali eto, izguruo sam. Plus ovaj vjetar intenzivan, no dobro je. Tako da ovo današnji piknik ide po planu, zadovoljan sam. Iako, eto, struje nema čitav dan, malo je neobično, ali eto, iskoristiti treba ovako ove prilike, pogotovo kad je ovako lijepo vrijeme. Voda za kahu nam je proključala, ovamo još se kuha krompir, a sad ću ovo skloniti. Sad ćemo još malo samo vatru održavati. Ovo je se lijepo užarilo, baš sam zadovoljan. Tako. Evo vrijeme je za lijepu kaficu. Dakle, ovdje imamo šećer, nekad neko sitni stavi unutra. Za oni koji ne znaju kako se pije bosanska kahva, sitni šećer ili naspe se prvo kafica, a potom se šećer umoči. Super. I potom se šećer fino ovako umoči. Dobra. Šta je zanimljivo za bosansku kahvu je zato što je ona malo jača i uvijek ostane toza. Mi to zovemo toz dole na dnu. Šta još se može uraditi je ovu džezvicu malu staviti na vatru. Tako da kad naspijete vodu, ne do vrha, onda stavimo na vatru tako da taj toz ide od ozdo i izađe na površinu i bude pjene za razliku od ovog sad što sam ja napravio. Ali evo, kafica bosanska. Evo tu su mace, znači imamo dosta maca, hranimo ih. Eno vidiš kako čim je mati zvala jednu, ide otamo druga. Gladne su. Evo ih. Više su gladne, vidi. Ona bi skočila sad tu. Vidiš ti. Ode čitav komad. Brnjo, evo te. Vidi ga. Brnjo je zato što ima ovo na sebi. Brnja. Jest, crno. Brnja. Tako mu mati dala ime, a ovaj mali je gladan, nevjerovatno. Vidi ga. Maca! Eto, ne uspije da mu ti isjeći ovo, ali on će ovo savladat, lijepo ovo njemu ide. Vatrica lijepo gori, zadovoljan sam. Ovdje se krompir dobro kuha, malo ćemo promiješati krompir, ali evo, ide ovo super. Super.
Tako da, dok mi popijemo kaficu, donesem suncobran, bit će to. I za kraj, ovdje imam pekmez, to će biti za dezert. Dakle, pekmez je od ovih naših jabuka ovdje. One su rodile pretprošle godine i evo sad, ako Bog da, rodit će ponovo ovu godinu. Tako da, kad budemo pravili pekmez, prikazat ćemo ga, prikazat ćemo taj proces i to inače traje po cijele dane. Tu bude zanimljivo, bude druženje, beremo jabuke, onda cijedimo sok i poslije toga se kuha pekmez. Prošle godine kad smo kuhali pekmez bilo je veoma zanimljivo. Bio je lijep, divan dan i to kasnije kuha se sve do navečer kasno. Zna se nekad i čitavu noć ostati, što bude veoma zanimljivo. Dođu komšije, baš ovdje ovako na ovom mjestu gdje sad ja pravim evo svoj ručak. Ako Bog da, opet ćemo i ove godine to raditi. Znači kad ove jabuke fino rode. Prošla epizoda, ako niste pogledali, pogledajte. Gore gdje smo majka i ja išli, to mjesto se zove Podosoje, gdje smo krompir sadili. Tamo vidjet ćete, piše sadimo krompir. Gor ima još jabuka, još voća koje ćemo isto iskoristiti, te jabuke, za pekmez. Sad ću da vidim da li je krompir kuhal se. Kuha. Dobro je. Dobar. Ja bi ga ostavio još samo malo, ali u suštini on je već dobro kuhan. Zadovoljan sam. Dok se krompir kuha, ja ću sebi ovdje sad pripremiti tanjir. Znači uvijek malo ću ga posoliti. Hljeba. Luk ćemo otići nabrati ovdje u bašti. Oprati to perje. Za dezert će da bude pekmez o kojem sam malo prije govorio. To je dakle domaći pekmez od jabuka koje smo mi ovdje u bašti ubrali. Evo Maca nakon svog ručka se hidrira. U ovom vrtu imamo luk, tako da ću ja ovdje sad samo uzeti sebi onoliko koliko mi paše. Idemo sad ovo da priperemo. Znate kako lijepo miriše ovaj luk? Znači domaći ubran iz bašte. Evo mjesto za luk. Opran, fin, mirisan. A ovdje u ovaj tanjir ćemo da izvadimo ovaj krompir. Tako da ovdje imamo jedan lijep veliki ručak. Dakle, i ovaj krompir je naš krompir, ali pošto je i on pri kraju, vidite da je već i sitan. To je dakle nešto što smo mi prošle godine ubrali ovdje u svojoj bašti. Ovdje iza mene smo prije sadili krompir, sad je tu grožđe i voće. Dakle, evo ga. Ovo je naše. On je mehak. Dakle, kad je mehak, lijepo skuhanje znači. Evo ga. I on se čak malo i raspada, ali predobar.